postoji interes javnosti. Naravno, kao što je rekla gospođa Podgornik, kasnije ćete moći pitati sve ono što vas zanima i što vi smatrate da je od interesa za javnost. Dakle, danas je Ustavni sud na održanoj sjednici temeljem članka 38 stavak 2 Ustavnog zakona o Ustavnom sudu sam pokrenuo postupak za ocjenu suglasnosti s Ustavom zakona o izbornim jedinicama te isti ukinuo, s tim da ukinuti zakon prestaje važiti 1. listopada ove godine. Dopustite mi jedno obrazloženje, nadam se da vam neće biti predugo. Ustavni sud u svojoj današnjoj odluci poslao svoje dosadašnje prakse, to jest načelnih stajališta iznijetih u izvješću iz 2010. godine i u jednom rješenju iz 2015. godine. Što se tiče načelnih stajališta Ustavnog suda iz izvješća od 8. prosinca, to je bilo izvješće koje je Ustavni sud uputio Hrvatskom saboru o nejednakoj težini biračkog glasa u izbornim jedinicama. Ustavni sud je tada naglasio nužnost izmjena odnosno dopune zakona, upozorio je da promjene u broju birača u općim izbornim jedinicama određenim zakonom se mora stalno pratiti i po potrebi periodično usklađivati sa stvarnim brojem birača. Tim više što u domaćem pravnom poretku zapravo ne postoje propisana pravila o posebnom postupku i tijelima nadležnim za neprekinuto i trajno praćenje, to jest izradu izvješća nadležnim tijelima o potrebi periodičnog usklađivanja područja i granica općih izbornih jedinica. Stoga je zakonodavcu tada ukazano na nužnost izmjenama i dopunama zakona odrede nadležna tijela i propišu pravila takozvane delimitacije, to jest postupka za određivanje i usklađivanje područja i granica izbornih jedinica. Ustavni sud upozorio također da se u predstojećim izmjenama i dopunama zakona treba uvažavati mjerila takozvane zemljopisne kartografije. Ta mjerila zahtijevaju da se granice izbornih jedinica trebaju što je više moguće odudarati s administrativnim granicama upravno-teritorijalnih jedinica uz uvažavanje prirodnih granica. Ustavni sud je tada naglasio da bi nepoštivanje prethodnih zahtjeva pod određenim okolnostima moglo dovesti do nezakonitosti izbora. Ako bi prekomjerno odstupanje u broju birača po pojedinim općim izbornim jedinicama izravno i neposredno utjecalo na izborni rezultat, to jest ako bi dovelo do različitih izbornih rezultata u situaciji kad bi svi ostali elementi izbornog sustava bili odnosno ostali isti. U rješenju iz 2015. godine Ustavni sud odbacio prijedloge pojedinih predlagatelja. Odlučujući o dopuštenosti prijedloga, Ustavni sud je utvrdio da je već 2010. imao pravnu mogućnost pokrenuti postupak za ocjenu suglasnosti s Ustavom te ukinuti zakon o izbornim jedinicama, da je smatrao kako za to postoje pretpostavke, to jest ustavno-pravna bit stvari o kojoj je moguće odlučiti u postupku apstraktne kontrole zakona. Razlog što to tada nije učinio, treba tražiti u samom predmetu uređenja zakona izbornih jedinica. Naime, predmet uređenja tog zakona ograničen je isključivo na određivanje područja i granica izbornih jedinica. Taj zakon ne uređuje broj zastupnika koji se u pojedinim izbornoj jedinici bira, a upravo o tom segmentu izbornog prava zapravo ovisi, odnosno sustava, ovisi hoće li 10 izbornih jedinica određenih zakonom biti varijabilni ili fiksni element izbornog sustava. Osim što ne uređuje broj zastupnika koji se bira u svakoj izbornoj jedinici, taj zakon ne uređuje ni ostale elemente izbornog sustava koje utječu ili bi mogli utjecati na konačne rezultate izbora, a to su te elemente druge određuju zakon prvenstveno o izboru zastupnika, zatim zakon o registru birača i zakon o prebivalištu. Ustavni sud je naglasio da s aspekta jednakosti biračkog prava Ustav ne postavlja nikakve zahtjeve ni kad je riječ o odabiru samog izbornog sustava, da li je to razmjerni, većinski ili mješoviti, ni kad je riječ o odabiru njegovih elemenata što uključuje tipove izbornih jedinica, dakle jednomandatne ili višemandatne, odnosno njihove veličine, to je broj zastupnika koji se bira u pojedinoj izbornoj jedinici. Prema tome, Ustav zahtijeva samo da se biračima osigura jednako biračko pravo u izborima za Hrvatski sabor u skladu sa zakonom.
Tako postavljeni ustavni zahtjev za jednakim biračkim pravom ujedno određuje i granice nadležnosti Ustavnog suda racionalne materije po tom pitanju. Ustavni sud se tada također pozvao na standarde Venecijanske komisije kad je riječ o jednakosti biračkog prava i više mandatnim izbornim jedinicama. Citiram, kako bi se zajamčila jednaka težina biračkih glasova, distribucija mjesta mora se nadzirati barem svakih 10 godina po mogućnosti izvan izbornog razdoblja.